Poštovanje, Valter ovdje. Dobrodošli na moj kanal. Danas radimo janjetinu i teletinu pod škripnjom. Prvo moramo naložiti vatru. Potrebno nam je dosta žara, jako puno žara. Opet Sveti Anton zvoni. Kao da i on zna šta spremamo danas za jest. I eto, sad pustimo da se radi žar. Ajmo složiti to čudo. Lijepo dobro nauljimo. Razmažemo lijepo sa svih strana. Ja sam prethodno meso začinio samo sa soli. Dobro sam posolio da bude lijepo slano. I posložimo. Kad smo ovako lijepo fino posložili meso, dodamo povrće. Krompir sam isto lijepo začinio. Kapule, mrkve. I to lijepo dodamo popreko, sve lijepo pokrijemo sa krompirom. Lijepo to tako složite. Super. Dodamo malo vina. Podlijemo lijepo ovako da to bude to čo bimo mi rekli. 2 grančice ruzmarina i dobro popaprimo. Već sad miriši. Lijepo poklopimo sve skupa i ništa. Ide pod žar. Pokrijemo lijepo sa žarom. Sa svih strana. I evo, to tako izgleda. Izakle sam vrga dosta soli. Nakon 45 minuta otprilike sam provjerio kako me stanje, digao sam meso gore kao što ste vidjeli i pečemo još nekih pola sata. I to je to. Kako lijepo miriši. Yes. I to je to. Jelo je na tanjuru. A ništa. Šta nam drugo preostaje nego da probamo? Njam, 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 njam.